Bebe su se vratile u školu. Beri, Sani, Chili, gdje ste? Možeš li ih vidjeti? Oh, evo ih. Zašto se ne odete igrati sa drugima? Čini se kako bebe i nisu baš sigurne u njihov prvi dan. Vaša učiteljica Lili je u pravu. Miješajte se malo. Hajde, Sani, stani u red. Možeš ti to. Hajde, Chili, zabavi se uz nove prijatelje. Hajde, Beri, vrijeme je za vrtnju. Vidite, bebe, škola je super za stjecanje novih prijatelja. Što ste to naumile, bebe? Biti ćete u nevolji. Želite li upotrijebiti žutu boju? Želite li upotrijebiti plavu boju? U
pravu si, Beri. Ako se tim probudi, biti ćete svi u velikoj nevolji. Pogledajte iza sebe, bebe. Trljajte jače, bebe. I sljedeći put, nemojte završiti u nevolji. Danas je talent show u Autogradu. Pogledaj gomilu. Wow, Jerry stvarno može igrati nogomet. Tko želi pomoći Beriju sa magičnim trikom? Zadivljujuće. Ali gdje je Carrie otišla? To je bilo savršeno. Hvala vam, bebe. Sretna noć, vještica ekipo. Jesi li čuo nešto, Frank? Trebao bi to istražiti. Bojiš li se mraka, Beri? Ne boj se. Nema ničega čega se trebaš bojati. Kakva je to bila buka? Ne brini, Beri. To je vjerojatno bio samo vjetar.
Prestani ga plašiti, Chili. Beri je zaista uplašen. I ti se činiš uplašen, Chili. Samo malo grmi. Sve izgleda strašnije u mraku. To je tamna sjena. Ali što je uzrokuje? To je tvoj tata, Chili. Ljestve su mu podignute. Chili, prestani zezati. Što je bilo, Beri? Što nije u redu? Oh, paučine, zalijepile su se za slijez. Upravo si prošao kroz paukovu kuću. Ovdje nema čudovišta. Dobra ideja, Sunny. Vas dvoje se operite u lokvi. Što je to bilo? Je li to svemirski brod? Možda se tvoje oči poigravaju sa tobom. Svjetlo je bila lampa od tvojeg tata, Chili. Močvarna čudovišta. Chili? Chili? Gdje si otišao? To su samo Beri i Sunny prekriveni morskom travom. Znate šta, u redu je ponekad biti uplašen, ekipo. Jedino što sada trebate je skinuti taj ljepivi slijez sa lica. Danas je rođendan od Sunny. Svi pripremaju iznenađenje. Kakav misterij. Istražimo ga. Stvarno, Ben, ne znaš što je ovo? Izgleda da misterij još uvijek nije riješen. Pratimo Bena. Hajde, otvori ga. Izgleda kao roba od Carrie. Možda bi je trebali otići pogledati. Ajde, Sunny, skači! Možeš i bolje od toga. Tako treba, Sunny. Sretan rođendan, Sunny.
Hey!